U rubrici Pres pretres, ali u aktuelnoj društvenoj i političkoj situaciji, o odnosima u društvu, mentalnom zdravlju, govorimo sa novinarkom Amilom Đelić. Dobro jutro i drago mi je evo da se družimo ujutru za sve i da ćemo i ovoga jutra prelistati novine zajedno. Dobro jutro Zvezdana, moje je zadovoljstvo. Prokomentarisat ćemo prilog koji smo evo zajedno pogledali, šta je sa kamenolomom, šta je sa izgradnjom novih, koliko to utiče na život, kvalitet života, sa druge strane koliko smo sigurni ukoliko u svojoj bližoj okolini imamo kamenolom. Svakako da, evo, konstatovali smo prije ovog uključenja, odnosno u neformalnom nekom razgovoru, da se sa prirodom ne može baš zezati, žargonski rečeno, ali svakako da je ovaj kamenolom u Donjoj Jablanici doprinio razmjerama ove tragedije. To je činjenica i zato je tužilaštvo Hercegovačko-Neretvanskog kantona i preuzelo taj slučaj. Oni su već, s obzirom da sam 3 dana bila tamo, oni su već drugi dan, dakle u subotu, došli su njihovi istražioci, dakle bili su na kamenolomu, istraživali su i to je nešto čime se ozbiljno trebaju pozabaviti nadležne institucije, ne samo tim kamenolomom, mnogo je kamenoloma koji svakako prijete ljudima. Amila, vi ste bili tamo 3 dana nekako u startu, na prvoj liniji, mogu slobodno tako da kažem. Kakvi su bili prvi utisci kad ste tamo došli? Mi smo sve to nekako gledali preko ekrana i drugačije nego kad odete, vidite, doživite. Koliko vam je bilo teško izvještavati, prenijeti informacije, ostati pribran? Sa druge strane, šta ste prvo uočili kada ste stigli u Jablanicu? Mi smo najprije taj dan, prvi dan, stigli u Buturović polje. Tamo je situacija bila, u Donjoj Jablanici, Buturović polju je nekako najkatastrofalnija situacija bila. I stvarno, prvi put se i moja ekipa koja je bila sa mnom i ja smo se suočili sa nečim takvim. Nikad nešto slično u životu nismo vidjeli. Pogotovo kada smo ušli u razgovor sa mještanima koji su bili tu, koji su gledali dijelove svoje kuće koju voda nosi. Bilo je sa jedne ljudske strane, naravno, jako teško i mislim da će me dugo pratiti nekako te i slike i te priče koje smo čuli, ali nekako se uvijek to ostavi po strani. Mislim da je u ovom poslu naravno ima mjesta za ljudskost i za emocije i sve ono što nas čini čovjekom, ali svakako da se sve to mora ugasiti onda kada se upale kamere. Jer mi smo tu da prenesemo zapravo priče tih ljudi i to je jedna zaista plemenita misija koju mi radimo. Negdje tako bih rekla. Tako je, imali smo naravno naše reportere koji su nas izvještavali svakog jutra, bili smo prvi ujutru za sve koji smo donijeli informacije i odmah ispratili prvo jutro šta se zapravo dešava i koje su nas katastrofe zadesile i uvijek je nekako stresno razgovarati sa kolegama koji dođu sa terena i koji nam donesu informacije. Evo jutros imamo situaciju da je kolega Nedim otišao u Fojnicu, imaju jake udare vjetra i zaista je bilo izazovno jutros donijeti servisne informacije i bilo šta podijeliti sa nama i sa gledateljima jutra za sve. Svakako uvijek treba pratiti aktuelna dešavanja, negdje voditi se onom hladna glava, toplo srce i donijeti prave, tačne i istinite informacije. To se nekako trude, evo i dnevne novine širom Bosne i Hercegovine, tako bi trebalo da donesu prave, tačne i provjerene informacije. Ono o čemu se svakako priča posljednjih dana su izbori, komentar na izbore, ima li iznenađenja ili je sve onako kako je očekivano? Pa uglavnom je sve onako kako je očekivano. Mislim da je jedino iznenađenje zapravo da je kandidat u Žepću, kandidat SDA, pobjedio kandidata HDZ-a. Nekome je iznenađenje i to što je Ibro Berilo iz zatvora pobjedio, nama novinarima i nije toliko to iznenađujuće, s obzirom da smo upućeni kako funkcioniše politika u ovoj zemlji. Iznenađenje je i to da je SDA popravila svoj rezultat. Imaju sada 34 načelničke pozicije, 8 više nego što su imali na prethodnim izborima. Bilježimo i u kantonu Sarajevo negdje blaži pad Naroda i pravde. Sinoć je predsjednik Naroda i pravde Elmedin Konaković priznao to zaista i rekao je da se stranka malo uspavala i da je vrijeme da se sada neke stvari dodatno poslože. U svakom slučaju nema većih iznenađenja. Zanimljivo je bilo da, obično kada kažemo izbori, odnosi se na to da nešto možemo da biramo, a da bi birali moramo imati dva kandidata. Imali smo situaciju u 12 opština u Bosni i Hercegovini da smo imali samo jednog kandidata, tako da opet nije bilo opcije da se bira. Tako da ne znamo da li su to zapravo izbori. Tako je, tako je. To svakako nisu izbori. Dakle, samo jedna opcija ne znači izbor. Mislim da su ljudi više u tim slučajevima ili su odlučili da ne izađu na izbore i zato je tako mala izlaznost bila. Mislim da su ljudi nekako odlučili da kazne ove političare na način da ne izađu na izbore. Čak mislim da je to negdje odmazda za sve ono što slušamo proteklih godina. Svakako nije to dobar način za revolt, za protest, ne izaći na izbore, ali evo imamo za 2 godine ponovo opšte izbore, tako da nadam se da će situacija biti nešto bolja. Mi se uvijek nešto nadamo, a zapravo se slabo šta mijenja. Malo čas ste rekli da je gospodin Konaković rekao da se stranka uspavala. Da li smo se mi kao društvo uspavali? Da li su se glasači uspavali? Svakako, svakako. I građani, i glasači, ljudi, svi smo se uspavali. Mislim da smo više nekako postali indiferentni na ono što se dešava negdje u društvu oko nas i da u momentu kada ljudi hoće da izraze neki revolt, to urade tako što spakuju kofere i odu odavde. I to je zapravo problem. Jer ljudi više ne protestuju, ljudi ne izlaze na proteste, ljudi se ne bune, rijetko ko imamo evo sindikate koji su stvarno uporni u svojim protestima, ali većina ljudi više čini mi se da nema želje ni volje da protestuje, da nešto mijenja u jednom ovakvom sistemu demokratskom. Ali nekako smo svi aktivni na društvenim mrežama. Tamo vidimo da se svi žale, da se svi bune, a onda vidimo statističke podatke nakon izbora koja je izlaznost. Šta je sa onima što su ostali u domovima? Da li su zadovoljni, nezadovoljni ili jednostavno ne razmišljaju o životu u Bosni i Hercegovini? Pa mislim da dijelom i ne razmišljaju o životu, a mislim i dijelom je ovaj revolt koji govorim. Jednostavno nemam za koga da glasam i neću da izađem na izbore. Tako ljudi razmišljaju. Mislim, razgovaramo, evo i ti razgovaraš sa ljudima i znaš kako otprilike razmišljaju i negdje je to otprilike način na koji razmišljaju. Nemam za koga glasat, nisu mi ponuđeni kandidati koji mogu nešto da urade i ja neću da izađem na izbore. Imamo situacije da u pojedinim dijelovima Bosne i Hercegovine u nekim opštinama nije došlo do nikakvog razvoja, a da neko uzima već drugi ili treći mandat načelničke pozicije, gdje ljudi nemaju ni banke, nemaju škole, nemaju kulturne ustanove, ali dalje ti ljudi ostaju na svojim pozicijama. Pa evo, Ibro Berilo je ostao na svojoj poziciji, obnovio je mandat. Koliko je poražavajuće da ste glasali za nekoga ko je u zatvoru? Pa, sa ljudske strane voljela bih da vidim te ljude koji su glasali za Ibru Berila, koji je u zatvoru. Nije osuđen, nije, ne možemo... Niko nije kriv, naravno, ali čovjek je optužen i nalazi se u zatvoru. I mislim da je porazno. Kako je on kampanju radio kada je pobjedio, a zatvoren je? Pa kampanju nije mogao da radi iz zatvora, to svakako. Možda je imao na terenu svoje neke delegirane ljude koji su... To je svakako. Da, koji su lobirali i tako to. Ali mislim da tu ima i neke koristi. Trnovo je mala opština i ima tu koristi, ima tu... Znate kako to ide. Završiti i meni, ja ću završiti tebi i tako to. Pa to je i u velikim gradovima. Tako je. Evo, Večernji list ovoga jutra piše, analizirali su koliko je ko dobio glasova na izborima među narodima. Markutiću i Kordiću najviše glasova Hrvata, Stanivukoviću Srba, Efendiću Bošnjaka. Semir Efendić je stvarno, nije to iznenađenje, ali je zabilježio jedan veoma, veoma dobar rezultat, rekord u svojoj karijeri. Negdje oko 30.000 glasova je imao i to samo pokazuje da taj dečko zaista radi i da su ljudi prepoznali da on može i dali mu svoje povjerenje. Evo, već godinama unazad se to dešava. Sa Stanivukovića je negdje bilo za opoziciju, odnosno stranke u Republici Srpskoj, to je bilo negdje iznenađenje. Jelena Trivić je bila poprilično razočarana svojim porazom. A i brojke su poražavajuće. Tako je, i brojke su poražavajuće. Svakako, SNSD je u Republici Srpskoj ostao, dakle, stranka sa, najpopularnija stranka sa najvećim brojem glasova. I SDA i HDZ su isto, to su tri neke nacionalne stranke koje i dalje nose najviše glasova. Dakle, nismo se mi puno odmakli od tog nacionalnog. Vratit ćemo se na to da smo nekako navikli na sve, da nam je sve ono što je normalno, odnosno nenormalno postalo normalno, da sve manje nekako vagamo šta je dobro, šta je ispravno, šta nije. Nekako ne može se normalno funkcionisati. Evo imamo situacije sa dojavama bombi u osnovnim školama, u institucijama, u sudovima, u tržnim centrima. Kako i na koji način djelovati? Kako se zaštititi institucije ugrožene, ali evo, udar na sve, od najmlađih do najstarijih. Pa tako je, to su, mislim, od tih sajber napada takve vrste, mislim da se ne može niko zaštititi, ali ono što svakako može policija jeste da radi svoj posao na terenu i da identifikuje te počinioce. Međutim, evo, dešava se, prije neki dan je uhapšen jedan počinioc koji je dojavljivao bombe u srednjim i osnovnim školama, a dan nakon su se opet desile dojave. Dakle, ne radi se o jednoj osobi, ne radi se o pojedincu, radi se o više osoba i definitivno je policija ta koja tu treba da nas zaštiti. Evo i nezavisno ovoga jutra pišu, stručnjaci nude rješenja za slučajeve koji već danima zaokupljaju BiH javnost, ko stoji iza lažnih dojava o bombama i drugim lažnim informacijama u školama i institucijama. Čitamo na stranici 8 i 9. Mi imamo zaista stručnjake u Bosni i Hercegovini, to smo bezbroj puta vidjeli i čuli, evo i u jutarnjem programu, da imamo edukovane ljude, obrazovane ljude koji su involvirani u ovu vrstu problematike i da se zaista može djelovati, ali kako i na koji način još uvijek nismo imali taj neki plan i program da čujemo, da vidimo kako i na koji način se može djelovati. Vratit ćemo se ponovo na ugrožena područja. Neminovno je da se na svim naslovnim stranama ovoga jutra nalaze upravo informacije vezane za poplave. Evo i Večernji list ovoga jutra piše: štete se saniraju zbog obilnih kiša i poplova. Neretva više nije zelene nego smeđe boje, i to smo juče vidjeli na društvenim mrežama. Svi su dijelili gdje je nestao zeleni dijamant iz Hercegovine. Nevjerovatne su zaista slike. Mi smo to vidjeli i ovih dana na terenu kad smo bili i zaista smo se svi šokirali bojom Jablaničkog jezera i bojom Neretve, što apsolutno nije nikakvo iznenađenje uzimajući u obzir sve ono što se izdešavalo. Ja samo mogu da se nadam da će zelena boja ponovo da se vrati. Jeste, i da Jablaničko jezero ponovo bude ono što je bilo i Neretva također, i da i Donja Jablanica bude ono što je nekad bila. To su zaista divni ljudi s kojima smo imali priliku da razgovaramo. Predivni ljudi. Hvala, Amila, puno za gostovanje. Drago mi je da smo se ovoga jutra družile. Hvala tebi, Zvezdana.